Za koordinaciju službi smo nadležni ja i premijer, odnosno predsjednik Republike i premijer, predsjednik Republike u više navrata u zadnju godinu dana predlaže, dakle ja, ne bih govorio o sebi u trećem licu, da se sastane Vijeće za nacionalnu sigurnost, premijer potpuno protuustavno i otvoreno krši Ustav, ne želi suradnju tamo gdje je Ustav ne obvezuje, dakle ne tražim da mi bude svjedok na bar mitvi ili na nekoj drugoj ceremoniji ili na prvoj pričesti, naprosto na to nas Ustav obvezuje, ništa je toga. Tako da SOA je dužna pratiti i držati se dosta striktno smjernica koja dobija od političkog vrha demokratski izabranog u Hrvatskoj, to smo vlada, odnosno premijer i ja, čak premijer, predsjednik vlade prema nekim zakonskim rješenjima i ustavnom rješenju. A gospodin Plenković to arogantno i direktno otklanja kao mogućnost. To je kršenje ustava, za to bi se trebalo odgovarati. Drugo pitanje. Ako možete reći, dakle, je li se popravila politička situacija u regiji, kao što on na neki način naznačuje da je čini se poziv nekog... Je, dakle, ne mogu komentirati o tu vrstu smjernica. On koji sad završava se drugi mandat, po meni dobro radi svoj posao, je rekao na odbor. Što se tiče ovog poziva HDZ-ove većine na odboru, naglašavam, to je zaključak koji je nametnuo jedan od lakeja gospodina Plenkovića, većina ljudi je iz opozicije izašla, je da se poziva predsjednika Republike da podrži nekog čovjeka kojeg uništavaju na ovaj način, jer ovaj način da ga neće nikada prihvatiti, jer ga se nasilno nameće. I to da učinim, dakle, pozivaju me da podržim kandidata kojeg je predložio Banožić, kolega i kamarad od ovog koji pijan ubija ljude i razvaljuje ogradu u Slavoniji. Ali čekaj malo, kako on uopće zna o kome se radi? Kako zna o kome se radi? Kad ta osoba još nije ni saslušana na nadležnom odboru Hrvatskog sabora na koji mora doći po mišljenje prije. Dakle, to je naprosto sve potpuno izokrenuto narodce. Dakle, ti me pozivaš da dam svoj potpis i svoju vjeru i potvrdu na ime osobe čije ime nisu spomenuli, koja još nije saslušana u tvom bijednom politiziranom odboru. Politiziranom u pitanjima najveće delikatnosti, a to je nacionalna sigurnost. Jer da ne sabore političko tijelo, tako da su teme per se politizirane i vrlo često ostrašćene i neobjektivne. Ali ovdje postoje procedure, dakle jedna od zakonskih odredaba kaže da se kandidata za šefa agencije ili tih dviju agencija saslušava na saborskom odboru. Prije nego što ih se definitivno imenuje i prije nego što stupe na dužnost. Za čije bave zdravlje, evo tako vam HDZ, ispričavam se na ovim intervencijama, izazvali su legitimno pitanje. Dakle. Pa to moram reći, dakle, to stvarno nema ni pameti, ni bilo kakve konzistentnosti. I kada govorimo o tome poznali zakon pakete, poznali zakon paketa. Načelnik glavnog stožera se osobno obratio ministru obrane i predložio mu, zamolio ga da se krene sa određenim imenovanjima i popunama na važne dužnosti u Hrvatskoj vojsci, visoke dužnosti. U jotovima, načelnike službi u glavnom stožeru nekoliko, direktora glavnog stožera, ovaj mu odgovorio da nije vrijeme, to je Draža Mihajlović Tito rekao u Užicama, nije vrijeme, i ljudi se boje. Koji ljudi se boje? Pa evo, jednog je predložio za VSO, da se očito ne boje. Dakle, ja se kad radujem nekoj vrsti nadmetanja i nadmudrivanja, ali se tako tupim likovima, ima to vrstu interakcije bolno, postaje naprosto organski bolno. Dakle, zakon to ne poznaje. Poznaje zakon procedure prema kojoj se napiješ, divljaš u auto i burgijaš okolo i mašiš kanđevom po selu, srušiš ogradu, streseš auto sa časnim sestrama i onda krivotvoriš izvješća. To poznaje zakon. Ili je to sramnička legislativa, ko to poznaje. Ovo što se dogodilo u Vinkovcima, svojim župan, to ide do vrha. Ja sam bio premijer, ne znam što zakon poznaje, ja sam ponašao pravilno protuzakonito i protuustavno za razliku od Plenkovića, ali to
da se župan neki u moje vrijeme iznapijao i porazbijao pola šora i Avliju i da je to zataškavano godinu dana i da premijer s tim nema nikakve veze, e, to vrate na nekom drugom molitvenom dobičkom priči. To je problem. Koji zakon to pozna? Koji moralni kodeks? Koja vjerska knjiga? To je upropaštavanje države. Tako da ljudi se plaše i nije vreme.